Marija Valtorta, Evanđelje kako mi je bilo objavljeno. Prva godina javnog djelovanja, svezak drugi, dio drugi, 75. poglavlje. Isus na berbi u kući Aninoj. Čudo nad paraliziranim djetetom. Sva galilejska polja nalaze se u veselom poslu berbe. Muškarci na visokim ljestvama trgaju od brajdi i od čokota. Žene s punim košarama na glavi nose grozdove boje zlata i rubina onamo gdje gnječioci čekaju. Pjevanje, smijeh, šale lete od uzvisine do uzvisine, od vrta do vrta, skupa s mirisom mošta i jakim zujanjem pčela koje izgledaju pijane, tako brzo i plešući idu od loza koje su još opterećene grozdovima, do košara i kaca gdje se zrnje što ga one traže gubi u mutnoj rastopini mošta. Djeca izmazana sokom od grožđa kao fauni podižu viku trčeći poput lastavica po travi, po dvorištima, po putovima. Isus ide prema jednom mjestu nedaleko od jezera. Svakako mjesto u ravnici. Izgleda kao prostrano korito između dva daleka gorska sustava koji se pružaju prema sjeveru. Ravnica je dobro natapana jer kroz nju teče jedna rijeka. Mislim da je Jordan. Isus prolazi glavnom cestom i mnogi ga pozdravljaju vičući: "Rabi, rabi!" Isus prolazi i blagoslivlje. Prije mjesta je jedan bogat posjed i na početku tog posjeda dvoje starijih supruga čeka učitelja. "Učitelju, kad prestane rad, svi će se steći ovamo da te čuju. Koliko li radosti ti donosiš? Ona se širi kao sok po lozama i postaje vino radosti srcima." "To je tvoja majka," kaže domaćin kuće. "Ona je. Doveo sam vam je, jer je sad i ona u četi mojih učenika." Posljednji učenik po redu primanja, prvi po redu vjernosti. Ona je apostol. "Navještala me još prije nego li sam se rodio." "Majko, dođi." Jednoga dana, bijaše to prvo vrijeme mog evangeliziranja, ova majka učinila je da nisam žalio za tobom. Toliko je bila ljubazna s tvojim umornim sinom. "Gospodin ti dao milost, samilosna ženo." "Imam milost jer imam Mesiju i tebe. Dođi, kuća je svježa i u njoj je blago svjetlo. Moći ćeš se odmoriti, sigurno si umorna." "Ne umara me drugo osim mržnja svijeta, a slijediti i slušati njega, to je bila moja želja od najranijeg djetinjstva." "Zar si znala da ćeš biti buduća majka Mesijina?" "Ah ne, ali sam se nadala da ću živjeti toliko da ga mogu slušati i služiti mu kao zadnja između onih koje će on evangelizirati. Ali vjerna, ah vjerna." "Slušaš ga i služiš mu. I prva si. Ja sam majka i imam mudre sinove. Kad ih čujem govoriti, srce mi se razigra od radosti. A što ti osjećaš slušajući njega?" Sladak zanos. Spuštam se u svoje ništa i dobrota koja je on sam svejedno me uzdiže sa sobom. Tada s jednostavnim pogledom vidim vječnu istinu, a ona postaje tijelom i krvlju mojega duha. "Blagoslovljenog li tvog srca? Ono je čisto i zato tako shvaća riječ. Mi smo tvrđi jer smo puni grijeha." "Zato bih htjela svima dati svoje srce, da vam ljubav bude svjetlom pomoću kojeg biste mogli razumjeti. Jer vjeruj, ljubav je ta koja čini lakim svaki pothvat. A ja sam majka i zato je u mene ljubav po naravi." Dvije žene razgovaraju dalje
stara kraj tako uvijek tako mlade majke moga gospodina, dok se Isus razgovara s gazdom kod kace, u koje cijele čete berača istresaju grozdove i grozdove. Apostoli, sjedeći ispod sjenice od jasmina, stekom, zoblju grožđe s kruhom. Dan je na izmaku i posao polagano prestaje. Težaci su već svi u prostranom seoskom dvorištu, gdje je jak miris zgnječenog grožđa. Dolaze i drugi težaci iz obližnjih kuća. Isus se penje uz male stube što vode na jedno krilo trijema ispod kojeg su smještene vreće sa poljskim plodovima i poljodjelski alati. Kako se Isus smiješi ulazeći po to malo stepenica. Vidim da se smiješi kroz lelujanje mekane kose koju miče večernji lahor. I željela bih znati zašto se smiješi tako srdačno. Radost tog smiješka ulazi u moje srce, koje je danas vrlo tužno, i grijepi ga. Dodatak. Nije to prva stvar koja me danas grijepi. Već jutros, a vi ste vidjeli da plačem zbog jedne duhovne boli, koja je uvijek živa, on mi se ukazao u pričesti kao uvijek kad kažete evo jaganjca Božjega. Ali se nije ograničio na to da gleda s ljubavlju vas, oče, i da se smiješi meni. Udaljio se od vas na lijevoj strani kreveta i sa svojim dugačkim, lagano ljuljajućim korakom prešao naprijed i došao na desnu, milujući me osjetljivo sa svojim dugačkim rukama i govoreći mi, ne plači. Ali sad me njegov smiješak preplavljuje mirom. Kraj dodatka. Okreće se. Sjedne na posljednju stepenicu, na vrhu stuba, koje postaju tribina za najsretnije slušatelje, to jest za gospodare kuće, za apostole i Mariju, koja, kao što je uvijek ponizna, nije ni pokušala da bi se popela na to počasno mjesto, ali ju je tamo povela domaćica. Sjela je upravo na jednu stepenicu niže od Isusa, tako da je njezina plava glava u visini koljena njezinog sina, a pošto sjedi po strani, može ga gledati u lice svojim pogledom zaljubljene golubice. Ljupki Marin profil jasno se ističe kao od mramora prema tamnom zidu seoskog trijema. Niže su apostoli i gospodari kuće. U dvorištu svi seljaci, tko na nogama, tko sjedeći na zemlji, tko na kacama i stablima smokava, koje se nalaze u četiri kuta dvorišta. Isus govori polagano. Ruke gurnuo u veliku vreću žita koja je iza Marinih leđa. Čini se kao da se šali s tim zrnjem ili da ga sa zadovoljstvom miluje, dok s desnom mirno gestikulira. Bilo mi je rečeno, dođi Isuse da blagosloviš čovjekov rad. I došao sam. Blagoslivljam ga u ime Božje. Jer svaki rad, ako je čestit, zaslužuje blagoslov gospodina vječnoga. Ali, rekao sam, prva snaga potrebna da bi se postigao Božji blagoslov jest da čovjek bude čestit u svim dijelima. Sad pogledajmo zajedno kada i kako su dijela čestita. Dijela su čestita onda kad ih čovjek čini imajući prisutnog u duhu vječnog Boga. Može li ikad sagriješiti čovjek koji kaže, Bog me gleda, Božje oči su na meni i ne izmiče mu nijedna pojedinost mojih dijela? Ne, ne može, jer misao na Boga spasonosna je misao i čovjeka uzdržava od grijeha više negoli sve ljudske prijetnje. Ali zar se vječnog Boga treba samo bojati? Ne, poslušajte. Bilo vam je rečeno,
boj se gospodina Boga tvojega. I patrijarsi su drhtali, drhtali su i proroci kad bi se njihovim pravednim dusima ukazalo lice Božje ili koji anđel Božiji. I doista, u vrijeme Božjeg gnjeva mora da je drhtalo srce kad bi se ukazalo nešto što je nadnaravno. Tko pa bio čist kao jedno djetešce, ne drhće pred mogućim, pred čim se vječnim sjajem klanjaju anđeli prignuti u rajskom aleluja. Bog samilosnom koprenom ublažuje sjaj anđela, kako bi čovjekovom oku dopustio da ga promatra, a da mu ne budu spaljene zjenice i pamet. Što dakle mora biti gledanje Boga? Ali to je tako dok traje gnjev. Kad njega zamijeni mir i Bog Izraelov rekne, zakleo sam se i držim se svoga saveza. Evo onoga koga šaljem i koji sam ja i ako nisam ja, već moja riječ koja postaje tijelom da bude otkupljenje. Onda treba da na mjesto straha stupi ljubav i samo ljubav treba iskazivati vječnom Bogu u radosti jer je došlo doba mira za zemlju i između Boga i čovjeka. Kad prvi proljetni vjetrovi raspršuju pelud cvijeća po vinogradu, poljodjelac se još mora bojati jer plodu još mogu biti namještene tolike zasjede od nepogodnog vremena i kukaca. Ali kad stigne veseo čas berbe, eto prestaje svaki strah, a srce kliče zato što je ljetina sigurna. Unapred najavljen po riječima proroka, došao je izdanak Jesejevog roda. Sad je među vama. Jedar grozd koji vam donosi sok vječne mudrosti i traži samo da bude ubran i ožet, te bude vinom ljudima. Vinom radosti bez kraja za one koji će se njime hraniti. Ali jao onima koji budu odbili ovo vino, pošto ga budu imali na dohvat. A tri puta jao onima koji ga, pošto se budu njime hranili, odbace ili pomiješaju u svojoj nutrini sa hranom mamona. A ja se eto vraćam k prvoj misli. Prva snaga potrebna da bi se postigao Božji blagoslov, bilo nad djelima duha, bilo nad djelima čovjeka, jest čestitost nakane. Čestit je onaj koji kaže, slijedim zakon ne zato da me ljudi zbog toga hvale, nego radi vjernosti Bogu. Čestit je onaj koji kaže, slijedim Krista ne zbog čudesa što ih čini, nego zbog savjeta za vječni život što mi ih daje. Čestit je onaj koji kaže, radim ne iz pohlepe za dobitkom, nego zato što je Bog stavio i rad za sredstvo posvećenja zbog njegove vrijednosti izgrađivanja, mrtvenja, očuvanja, uzdizanja. Radim da bih mogao pomagati svoga bližnjega. Radim da bih mogao učiniiti te zasjaju čudesa Božja, koji od sitnog zrnca čini busen klasova, od jednog sjemena grožđa čini velik vinograd, od jedne koštice čini biljku, od mene, čovjeka siromašnog, ništa koji sam izvađen iz ništa, po njegovoj volji, čini svojim pomoćnikom u neumornom dijelu ovjekovječavanja usjeva, loza, voćnjaka, kao i u napučivanju zemlje s ljudima. Ima osoba koje rade kao tegleće blagu, ali bez druge religije osim ove, povećati svoje bogatstvo. Umire li kraj njih drug lošije sreće od bijede i napora? Umiru li djeca toga bjednika od gladi? Što za to mari pohlepni gomilač bogatstva? Ima drugih koji još tvrđi ne rade nego sile na rad, a oni gomilaju pomoć uznoja drugih. I drugih koji rasipaju ono što lihvarski iznuđuju od tuđeg napora.
Uistinu za njih rad nije čestit. I ne govorite, a ipak ih Bog štiti. Ne, ne štiti ih. Danas će za jedan sat triumfirati, ali će ih brzo pogoditi božanska strogost, koja će ih u vremenu ili u vječnosti sjećati zapovjedi. Ja sam Gospodin Bog tvoj, ljubi me iznad sviju stvari i ljubi bližnjega kao sama sebe. Ah, onda će, ako te riječi budu odjekivale uvijeke, biti strašnije od sinajskih munja. Ima mnogo odveć riječi koje su vam rečene. Ja vam kažem ove, ljubite Boga, ljubite bližnjega. One su kao rad koji se u proljeće obavi oko čokota, a čini da loza bude plodna. Ljubav prema Bogu i prema bližnjemu je kao drljača koja tlo čisti od korova sebeljublja i zlih strasti. Ona je kao motika koja iskopa jedan prsten oko loze da bude odjeljena od trava nametnica i hranjena svježom vodom navodnjavanja. Ona je kao škare koje skidaju ono što je suvišno da bi skupile snagu i uputile je onamo gdje će dati ploda. Ona je vez koji pričvršćuje i zajedno s jakim kolcem podržava. Ona je napokon sunce koje daje zrelost plodovima dobre volje i od njih pravi plodove vječnoga života. Vi se sad radujete jer je godina bila dobra i bogata žetva i obilna berba, ali uistinu vam kažem da je ova vaša radost manja od sitnog zrnca pjeska u usporedbi s vašom neizmjernom radošću, kad vam Otac vječni rekne: dođite moje plodne loze nacijepljene na pravi trs. Bili ste na raspolaganju za svaki posao i onda kad je bio naporan, samo da donesete velik plod i sad dolazite k meni puni slatkih sokova ljubavi prema meni i bližnjemu. Cvatite u mojim perivojima kroz svu vječnost. Težite za tom vječnom radošću. Vjerno idite za tim dobrom, sa zahvalnošću blagoslivljajte vječnoga koji vam pomaže da ga postignete. Blagoslivljajte ga za milost dobre ljetine. Ljubite sa zahvalnošću Gospodina i ne bojte se. Bog daje stotinu za jedan onome tko ga ljubi. Isus bi bio završio, ali svi viču: blagoslovi, blagoslovi, tvoj blagoslov na nas. Isus se diže na noge, širi ruke i grmi: Gospodin vas blagoslovio i čuvao, pokazao vam svoje lice i smilovao vam se. Gospodin obratio k vama svoje lice i dao vam svoj mir. Ime Gospodinovo bilo u vašim srcima, na vašim kućama i na vašim poljima. Mnoštvo, malo skupljeno mnoštvo viče od radosti i kliče Mesiji. Ali onda ušuti i razdvaja se da dade prolaz jednoj majici koja ima na rukama dječaka od svojih 10 godina uzetog. Na dnu stuba ga pruža kao da ga nudi Isusu. To je jedna od mojih sluškinja. Njezin dječak je prošle godine pao s terase i slomio krsta. Čitav će život ležati na leđima, tumači domaćin. Svih ovih mjeseci uzdala se u tebe, dodaje domaćica. Reci joj neka dođe k meni. Ali siromašna žena je tako uzbuđena, te se čini da je ona uzeta. Sva dršće i spotiče se u dugačkoj haljini, penjući se po visokim stepenicama sa sinom na rukama. Marija ustaje na noge, samilosna, i silazi prema njoj. Dođi, ne boj se. Moj sin te ljubi. Daj mi svog sina. Bolje ćeš se uspinjati. Dođi, kćerko, ja sam majka. I uzima od nje dječaka, kome se ljubazno smiješi, uspinjući se potom sa svojim jadnim teretom koji je na njezinim rukama. Majka dječakova ide za njom plačući.
Sad je Marija ispred Isusa, spušta se na koljena i kaže: Sinko, za ovu majku, ne drugo. Isus ne postavlja čak ni svoje običajno pitanje: što želiš da ti učinim, vjeruješ li da to mogu učiniti? Ne, danas se smiješi i kaže: ženo, dođi ovamo. Žena ide upravo uz Mariju. Isus joj stavlja jednu ruku na glavu i samo kaže: budi vesela. Još nije izrekao riječi do kraja, kad dječak koji je dotad mrtvo ležao na Marijinim rukama i nogama, klimavo obješenim, naglo sjedne i s radosnim povikom: mama! Trči da se skloni na majčine grudi. Čini se kao da poklici Hosana žele prodrijeti u nebo, koje je sasvim crveno pri zalazu sunca. Žena, stišćući sina na srce, ne zna što da kaže i pita: što, što treba da učinim da bi ti kazala da sam sretna? A Isus još je milujući: biti dobra, ljubiti Boga i svoga bližnjega i uzgajati u toj ljubavi svoga sina. Ali žena još nije zadovoljna. Htjela bi i napokon traži: jedan poljubac tvoj i tvoje majke mom dječaku. Isus se priginje i ljubi ga, i Marija također, i dok žena odlazi sretna u pratnji prijatelja i onih koji kliču, Isus tumači domaćici: nije trebalo više. On je bio na rukama moje majke. Bio bih ga izliječio i bez riječi, jer ona je sretna kad može utješiti koju žalost, a ja hoću da je učinim sretnom. A između Isusa i Marije izmjenjuju se pogledi koje može razumjeti samo onaj koji ih je vidio. Toliko su dubokog značenja.